beskrajna ljubav zaslužuje beskrajnu komunikaciju. Neograničen mobilni internet za sve pretplatnike BH Mobile paketa. Budite uvijek i svuda online. Dajemo više. BH Telekom. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Danas održana konstituirajuća sjednica Gradskog vijeća Tuzla. Vlada Tuzlanskog kantona danas o stečajima. Rješavanje pitanja TTU Tuzla u decembru. U Tuzli danas započeo plan NATO vježbe otklanjanja posljedica katastrofe. Dan državnosti Bosne i Hercegovine. U petak neradni dan. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Da, sve je dogovoreno. Danas počinje. Sretno. Oprosti, je li slobodno? Ima mjesta? Da. Uvijek ima mjesta. Znate, ovo je komfortna kancelarija. Današnje vrijeme poslovanja je brzo i efikasno. Veza je važna. Dodajte nove pogodnosti Top Tima postojećim. Uključite i druge u vašu besplatnu komunikaciju. I fiksne i mobilne i prepaid. Comfort Group paketi. Da sve dobro bude i bolje. Ako imate Top Tim, tim bolje. Tim bolje i za vaš neograničeni mobilni internet. Poštovani gledatelji, dobro vam veče. Danas je održana konstituirajuća sjednica Gradskog vijeća Tuzla u novom sazivu nakon potvrđivanja rezultata lokalnih izbora. Već od ranije je poznata parlamentarna većina koju će činiti SDP, Tuzlanska alternativa, BOS, DF i predstavnik nacionalnih manjina, dok opoziciju čine SDA, SBB i HDZ Bosne i Hercegovine. Svi su složni da će raditi u interesu građana ovoga grada. Polaganjem svečane zakletve konstituirano je Gradsko vijeće Tuzla za period 2016-2020. godina. Poznato je od ranije da najviše vijećnika ima SDP, koji zajedno sa Tuzlanskom alternativom, Bosanskom strankom i Demokratskom frontom čine parlamentarnu većinu. Na drugoj strani opoziciju predvodi SDA, a s njima su i SBB i HDZ BiH. Nakon svečane zakletve je izabrano i rukovodstvo zakonodavne vlasti Tuzle. Za predsjedavajućeg je izabran Aleksandar Vujedinović iz SDP-a, dok je za zamjenika izabran Mirel Mišković iz Tuzlanske alternative. Inače, prema dogovoru stranaka parlamentarne većine, pozicija zamjenika bit će rotirajuća. Svi planovi se nikada ne mogu realizovati, bio bi sretan kad bi se svaki plan mogao 100% realizovati, ali daćemo maksimalno sve od sebe da najpoštenije odradimo svoj posao i da se to vidi u nekim rezultatima u samom gradu. U narednom periodu trudit ćemo se da radimo u službi svih građana, na dobrobit svih građana. Naročito ćemo baciti akcenat na poslovne zone, ekonomiju, zapošljavanje. Pored stranaka pozicije i njihovih predstavnika, i opozicija je složna da će njihov rad biti zasnovan na tome da on bude u interesu svih građana. Očekivanja su efikasan rad gradskog vijeća, još bolje da stvorimo još bolje uslove za naše građane. Vijećnici iz Demokratske fronte nijednog momenta neće odstupati od onih programskih ciljeva koji su obećavali građanima u toku predizborne kampanje. Mi kao opoziciona partija trenutno nećemo praviti nikakve kočnice po pitanju rada gradskog vijeća. Ono što bude u interesu građana grada Tuzle i samog grada infrastrukture u gradu i pitanju življenja. Nastavit ćemo biti konstruktivan faktor u ovom vijeću i evo raditi na zadovoljstvo naših birača, ljudi dakle koji su nam dali povjerenje, ali svih drugih građana grada Tuzle. Sve ono što je dobro za grad Tuzlu ćemo podržati. Mi ćemo nastaviti djelovati pridržavajući se onih principa i ciljeva koje smo proklamovali u predizbornoj kampanji, a to je da se za Tuzlu obezbijedi najbolje poslovno okruženje kroz izgradnju poslovnih zona. Sve ove stvari koje smo dogovarali predizbornim svojim istupima, toga ćemo se držati i ja mislim da ćemo u tome i uspjeti. Kako je navedeno i na konstituirajućoj sjednici, prethodni saziv gradskog vijeća je postavio određene norme jer su planovi uglavnom i ispunjeni. Ono što će biti cilj u ovom periodu je natjerati i službe, odnosno gradsku upravu, da prati i sustiže rad vijeća. Svi u funkciji koji su, dakle, grad Tuzla službenici, moraju to shvatiti na način da su u službi građana. Vijećnici su složni da rad vijeća mora biti dinamičniji i funkcionalniji.
Ključno je da prvi put uvodimo principe nove kad je u pitanju rad gradskog vijeća, a to je da predsjednici stranaka dogovaraju sve prije vijeća da se posloži, a ne da na vijeću izlazimo posebno pojedinačno. Na ovoj sjednici također su imenovani članovi te predsjednici gradskih komisija, savjetodavnih tijela koja učestvuju u pripremi i obradi materijala koji će se razmatrati na samim sjednicama. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je informaciju o provođenju stečajnog postupka u privrednim društvima s većinskim državnim kapitalom u kojima je pokrenut stečaj u prošloj godini. Rješavanje pitanja tvornice transportnih uređaja Tuzla očekuje se u decembru. Na sjednici vlade govora je bilo i o povratku, ali i izgradnji spomen obilježja za poginule borce. Livnica Čelika, tvornica transportnih uređaja, fabrika obuće Aida i Polet, četiri su tuzlanske firme sa većinskim državnim kapitalom u kojima je 2015. godine pokrenut stečajni postupak. Vlada Tuzlanskog kantona je za predstečajni postupak osigurala i uplatila sredstva od 250.000 konvertibilnih maraka, kako bi se uvezao radni staž radnicima koji su završili na birou za zapošljavanje, te da bi ostvarili svoja prava. Stečaj je do sada završen u fabrici obuće Aida, te nova firma BH Intral radi u halama ovog nekadašnjeg tuzlanskog giganta. Međutim, i dalje je stanje u Livnici Čelika isto. Kako je istakao resorni kantonalni ministar, kada je u pitanju TTU, očekivanja su da će u decembru biti riješeno pitanje ovog preduzeća. Aidu smo riješili sporazumom TTU, pokušavamo sad da riješimo i nadamo se da će u decembru se razriješiti ova, znači da ulazak TTU Energetik u stečajnu masu sa tom finansijskom, dakle sa prodajom TTU-a stečaju će se uvezivati radni staž radnicima. Podsjećamo, nedavno je formirano novo preduzeće TTU Energetik, čiji su osnivači Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnik mrkog uglja Banovići. Novo preduzeće bi trebalo početi s radom do kraja godine, a u startu će biti zaposleno 75 osoba. U ovoj godini stečaj je pokrenut u Bosni, Valvesu i Elektromontaži. Na sjednici vlade Tuzlanskog kantona razmatrana je informacija o efektima ulaganja za povratak iz budžeta Tuzlanskog kantona za područje kantona i Republike Srpske u 2015. godini. Planirana su i realizovana sredstva u iznosu od 224.000 konvertibilnih maraka kroz dva programa. Ono što je zaključak i znači, prilikom obilaska terena i razgovora kako sa raseljenim tako i sa povratnicima je da povratak još nije završen, da treba još mnogo sredstava kako bi kompletirali sve to, ali evo, znači vlada Tuzlanskog kantona, imamo podatak od početka do znači prošle godine, odnosno ove godine je utrošeno preko 45 milijuna konvertibilnih maraka na ime povratka od strane vlade Tuzlanskog kantona. Kantonalna vlada dala je saglasnost o odobravanju sredstava na ime sufinansiranja troškova u izgradnji spomen obilježja poginulim borcima proteklog rata. Za te namjene planirano je 60.000 konvertibilnih maraka. Ja ću vam evo brzo kazati da se radi o mjesnoj zajednici Berkovica, općina Lukavac, iznos od 8.000 maraka, mjesna zajednica Bukva, općina Gradačac, 7.000, mjesna zajednica Sladna, općina Srebrnik, 3.000, mjesna zajednica Babići, općina Gračanca 8.000, općini Dobu Istok 10.000, općini Kladan 6.750 i općini Teočak 5.000 konvertibilnih maraka. Pored toga, Međlisu islamske zajednice Bratunac odobrena su sredstva od 20.000 konvertibilnih maraka za izradu nišana poginulim borcima koji su ukopani na mezarju Beljaci. U tuzlanskom naselju Bare sinoć oko 22 sata pronađeno je beživotno tijelo 54-godišnjaka inicijala SH. Na tijelu je pronađen veći broj povreda koje navode na pretpostavku da je riječ o ubistvu. Kako nam je rečeno u tužilaštvu Tuzlanskog kantona, dežurni tužilac je obavio uviđaj, a u slučaj se uključila i Federalna uprava policije kako bi se utvrdile okolnosti u kojima je došlo do ubistva. Motivi ovog krivičnog djela još nisu poznati, a u toku su i druge istražne radnje. U tuzlanskom naselju Bare sinoć je pronađeno beživotno tijelo 54-godišnjeg SH.
On je imao veći broj povreda po cijelom tijelu, dakle najvjerojatnije se radi o nasilno izazvanoj smrti, odnosno ubijstvu. Uviđaj obavio sinoć dežurni tužilac ovog tužilaštva sa sektorom krim policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Međutim, uviđaj će biti nastavljen danas. U uviđajne radnje i istragu će biti uključena i Federalna uprava policije, odnosno njihov centar za forenzička ispitivanja i istraživanja. Biće izdata naredba za obdukciju tijela kako bi se utvrdili tačni uzroci smrti. Dakle, u toku je veći broj istražnih radnji kako bi se utvrdila sve okolnosti vezane za događaj, a obzirom da se radi o kompleksnom događaju, mi trenutno nismo u mogućnosti dati više informacija medijima i javnosti. Delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odbili su danas da izmjene zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima razmatraju po hitnoj, ali i skraćenoj zakonodavnoj proceduri, jer nije postojala opća većina, te će ovaj zakon biti razmatran u redovnoj proceduri. Jedno od obrazloženja delegata bilo je da se mijenja suštinska stvar u zakonu i stoga ga nije moguće tako jednostavno usvojiti, iako je trebalo 5 godina da se sam zakon donese. Sljedeće godine Tuzlanski kanton bit će domaćin međunarodne NATO vježbe s ciljem provjeri kapaciteta država učesnica u otklanjanju posljedica katastrofa i pružanju uzajamne pomoći. Očekuje se da bi vježba mogla okupiti preko 1000 učesnika iz čak 30 zemalja svijeta. Tuzlanski kanton bit će domaćin velike NATO vježbe otklanjanje posljedica katastrofe Bosna i Hercegovina 2017. Vježba će biti održana na širem području Tuzlanskog kantona, a u okviru nje će biti izvršena provjera zajedničkog odgovora snaga zaštite i spašavanja lokalne zajednice i NATO saveza. Tim povodom delegacija NATO saveza, Ministarstva sigurnosti i Federalne uprave civilne zaštite bila je u posjeti premijeru Tuzlanskog kantona. Tom prilikom utvrđen je scenario za predstojeću vježbu koja će simulirati krizne situacije kao što su zemljotresi, poplave, hemijski incident i rudarske nesreće. Da sam već kazao, bit će simulirano nekoliko incidentnih situacija. Očekujemo učešće predstavnika 30 zemalja NATO-a, negdje blizu 1000 učesnika. I evo danas smo iskoristili priliku da sa predstavnicima NATO, sa predstavnicima Federalne uprave civilne zaštite i Ministarstva sigurnosti još jednom obavimo kratke konsultacije, dogovore, podijelimo zadatke. Ova velika međunarodna NATO vježba održat će se sljedeće godine u septembru, a svoje učešće u predstojećoj vježbi već su potvrdile Sjedinjene Američke Države, Njemačka i Austrija. Već 16 godina organizuje razne terenske vježbe odgovora na prirodne katastrofe. Ovo će biti 17. po redu vježba i ja sam ubijeđen da će ovo biti jedna veoma uspješna vježba. Današnji sastanak premijera Gutića sa visokom delegacijom NATO saveza, Ministarstva sigurnosti i Federalne uprave civilne zaštite samo je nastavak aktivnosti iz marta ove godine, kada je i najavljena mogućnost održavanja NATO vježbe na području Tuzlanskog kantona. Na osnovu zakona o proglašenju 25. novembra Danom državnosti Bosne i Hercegovine, utvrđeno je da na taj dan poslodavci, ustanove, organi uprave kao i druga pravna lica ne rade. Kako je riječ o državnom prazniku, sve institucije i pravna lica su obavezna na vidnim mjestima istaći zastavu Bosne i Hercegovine u skladu sa propisima, saopćeno je iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Više informacija i vijesti pronađite na našem web portalu i Facebooku. S vama sutra u studiju Zoran Fišer. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.